Jedan od zadataka u terestičkoj navigaciji koje moramo znati riješiti je zanošenje broda. Da bi znali riješiti zanošenje broda, koristimo formulu put jednako je vrijeme puta brzina i sve njene varijacije, odnosno d jednako je t puta b. Kako bi glasio jedan zadatak koji mi moramo riješiti, brod plovi brzinom od 10 nautičkih milja na sat, odnosno 10 čvorova, koju će udaljenost brod preći u 60 minuta, u periodu od 1 sata. Trebao bi proći 10 nautičkih milja, jer mu je brzina 10 nautičkih milja na sat. Po toj istoj logici, u 2 sata ovaj isti brod bi trebao proći 20 nautičkih milja, ako plovi brzinom od 10 na sat. Međutim, na udaljenost koju će brod preći djeluju i druge sile osim sila samog broda, sila poriva broda. Djeluju elementi koji mu mijenjaju prevaljeni put, bez obzira na brzinu kojom se brod pokušava kretati. To bi u biti značilo da bilo koji brod u bilo kojem trenutku, bez obzira na svoju brzinu, dakle poriv koji mu daju strojevi, može se kretati brzinom od 8 milja na sat, 10, 14, 9, 7,5, a istovremeno da njegovi motori stvaraju poriv od određene nautičke milje na sat, određene brzine. To je ono što vidimo na mostu RPM, rates per minute. Na brod djeluju određene sile. Te sile su morska struja, vjetar, valovi, što još može djelovati. Oni svi mogu usporiti, ubrzati i promijeniti smjer kretanja broda. Mi moramo izračunati točno koliki je taj ukupni zanos ako nam nije svejedno gdje će naš brod završiti u krugu od 2 do 4 nautičke milje. Taj utjecaj zanošenja na naš brod računamo na način da moramo znati njegov smjer i moramo znati njegovu brzinu. Zovemo smjer zanosa i brzina zanosa. Ovo je pozicija od koje krećemo, početna pozicija. Ovo je naš kurs kojim mi plovimo, to je naš kurs usmjerenje našeg pramca. I ovo je pozicija gdje bi mi trebali biti nakon nekog određenog vremena s obzirom na brzinu našeg kretanja. Međutim, ovo je naša prava pozicija. Desilo se nešto i to nešto nas je zanijelo iz pozicije gdje bi trebali biti u pravu poziciju gdje se odista nalazimo. To znači da ovaj kurs nije u stvarnosti naš kurs, nego je to kurs kroz vodu. To je kurs kojim se mi nastojimo kretati. Međutim, zbog zanosa, mi imamo pravi kurs, kurs preko dna. I iz smjera pozicije gdje bi trebale biti prema pravoj poziciji je smjer zanosa. Očitamo ga pomoću nautičkog trokuta. Dovedemo do magnetske ruže ili do meridijana, kako vam je lakše očitavati smjerove. Jednako kao i kurs i azimut. Kako odrediti brzinu ovog zanosa? Sad kad znamo njegov smjer. Sa karte očitamo udaljenost između prave pozicije i pozicije gdje bi trebali biti. I tu udaljenost podijelimo sa vremenom između početne pozicije i prave pozicije. To je vrijeme na koliko je na nas utjecao taj zanos. Ako smo plovili 30 minuta, onda uvrštavamo 30 minuta, odnosno 0,5 sati. Moramo ovu formu malo izmijeniti jer nama treba brzina, tako da je brzina jednako d kroz t, put kroz vrijeme. Ovdje sada sa šestarom očitamo kolika je udaljenost i prenesemo lijevo i desno na karti i očitamo udaljenost nautičkim miljama. Ako smo plovili pola sata, na primjer, a udaljenost između dvije pozicije pola nautičke milje,
To nam govori da je brzina zanosa jedan čvor. Koliko vremena je prošlo od početne pozicije do prave pozicije, toliko vremena je na nas utjecao zanos, odnosno zanošenje. E sad, u slučaju da je ovo naša početna pozicija, a ovo naša prava pozicija, mi moramo procijeniti na kartu, ucrtati poziciju gdje bi trebali mi biti. Ako točno moramo doći na ovu poziciju, na tu poziciju nanosimo zanos na temelju vremena koliko će nam trebati do te pozicije. Ako mi od početne pozicije do pozicije gdje bi trebali biti trebamo ploviti pola sata, na temelju tih pola sata izračunamo koliki otklon će zanošenje uzrokovati i ucrtamo taj smjer zanošenja na finalnu poziciju, poziciju na koju nastojimo doći, ali u suprotnom smjeru. Nanosimo u suprotnom smjeru da bi anulirali taj utjecaj zanošenja, odnosno da bi ga poništili. A udaljenost smjera zanosa će biti u vrijednosti koliko zanos pređe u pola sata. Ako je njegova brzina jedan čvor, onda ćemo nanijeti pola milje, jer je jedan čvor jedna nautička milja na sat. Pola od toga je pola milje. Ovo ovdje će nam biti kurs kroz vodu. Mi ćemo usmjeriti naš brod kao da želimo doći ovdje gore, a struja, odnosno zanos, će nas odnijeti u poziciju gdje odista trebamo završiti, tako da nam ovo postane kurs preko dna. Krećemo se kao da želimo doći u ovu gore poziciju i to nam je kurs kroz vodu, ali zanošenje nas odvodi u poziciju gdje želimo završiti. I sad na taj način smo anulirali, odnosno poništili zanos. E sad, ovo ovdje je ono što bi vi trebali reproducirati na karti. Kako to izgleda na samoj karti? Pogledat ćemo sad. Ovo je pozicija gdje smo mi počeli. To je pozicija u 8 sati recimo. Ovo je naš kurs s kojim se mi nastojimo kretati. Ucrtali smo ga i mi bi sad na temelju naše brzine i našeg kursa trebali biti ovdje u 8:30. Ali nismo ovdje. Pomoću azimuta ili na jedan drugi način, stajnice, linija, pozicija, mi otkrivamo da smo na ovoj poziciji. To bi značilo u 8:30 da nas je očito nešto zanijelo. I ovo nam je spojnica između početne i gdje smo stvarno završili, nam je kurs preko dna, a ovo dolje nam je kurs kroz vodu. Smjer zanosa je očito prema gore desno, smjer zanosa je u prvom kvadrantu. Ovo sad ovdje lijevo je pozicija gdje mi moramo završiti. Ovdje moramo biti u 9 sati. Možemo biti da želimo, ali mi ćemo reći moramo biti u 9 sati ovdje. Sad, mi nanosimo zanos u protusmjeru i tu označavamo prividnu poziciju, kao da nastojimo doći u tu poziciju i ucrtavamo kurs prema toj prividnoj poziciji. To će nam u konačnici rezultirati da će nam ovaj tendencija da idemo prema toj pretpostavljenoj poziciji, da nam on postane kurs kroz vodu, da bi nam ovo gore postao kurs preko dna. I na taj način mi ćemo odista u 9 sati završiti tamo gdje želimo u ovoj gore lijevoj poziciji.